U kritičnom trenutku poslije smrti kralja Zvonimira, kako tvrdi Toma Arhiđakon, u Hrvatskom kraljevstvu zavladala je velika nesloga među svim prvacima. Pretendenti s raznih strana potukli su se za prazno prijestolje. Takvu situaciju odlučio je iskoristiti ugarski kralj Ladislav. Pozivao se na pravo Arpadovića na hrvatsko prijestolje po svojoj sestri, supruzi kralja Zvonimira Jeleni Lijepoj. Iako je to bila uobičajena europska praksa, tek se njegov sinovac Koloman, nakon pobjede nad Petrom Svačićem 1097. na Gvozdu, dokopao hrvatskog prijestolja. Poslije boja na Gvozdu, zbog upada nomada pečenega s istoka, Koloman je morao napustiti Hrvatsku i braniti istočne granice Mađarske. Vratio se 5 godina poslije i 17. svibnja 1102. nakon navodnog sporazuma s hrvatskim plemstvom u Biogradu na moru okrunio se za hrvatskog kralja. Krunjenjem Kolomana Hrvatska je ušla u personalnu uniju s Ugarskom, s kojom je od tada vezana osobom zajedničkog vladara. Dokument o tome je poznat pod nazivom Pacta Conventa. Ostao je sačuvan u prijepisu iz 13. stoljeća i malo je reći da je kontroverzan. Autentičnosti su se najviše protivili Mađari na krilima svog nacionalnog preporoda sredinom 19. stoljeća, želeći poništiti hrvatsku konstitutivnost unutar zemalja krune Svetog Stjepana. No Pacta Conventa politički je izdržala kao osnovica hrvatskih državnih prava. Poslije 1918. prijepori su nastavljeni u povijesnoj znanosti sve do danas. Od te prijelomne 1102. Hrvatska je na samostalnost čekala točno 890 godina. Dijelila je državnu zajednicu prvo s Ugarskom, zatim sa zemljama pod Habsburškom vlašću, pa se od 1918. smijenio niz različitih režima, sve dok je 1992. međunarodna zajednica ponovno nije prihvatila kao samostalnu i međunarodno priznatu državu.